Što je veza između menopauze i bolova u globovima? Mnogi čimbenici utječu na povezanost između menopauze i bolova u zglobovima, a više od 50% žena u postmenopauzi osjeća bol u globovima. Većina je bolova u koljenima, laktovima i ramenima, ali neke žene osjećaju bol u kukovima, zapešćima i donjem dijelu leđa. Neki stručnjaci vjeruju da smanjanje proizvodnje estrogena i progesterona u jajnicima pridonosi bolovima u zglobovima, ali drugi nisu sigurni u pravi uzrok. Praktikanti savjetuju ženama u menopauzi da vježbaju kako bi zadržali zglobove, kontrolirali njihovu težinu kako bi smanjili napetost zglobova i savjetovali se sa svojim liječnikom, jer bol u zglobovima može biti simptom većeg problema. Žene mogu koristiti različite tretmane za bol uključujući lijekove i holističke lijekove. U jednoj američkoj medicinskoj studiji više žena navodi bol u globovima kao problem tijekom menopauze od uobičajenih simptoma menopauze noćnog znojenja i vrućih treptaja. U istom istraživanju, žene su izvijestile da se bol u globovima nastavlja nakon završetka ciklusa menopauze. Bolus globovima u postmenopauzi može trajati godinama. Jedna kanadska studija pokazala je da su 62 oboljelih od artritisa koji se žale na bolu s globovima žene. Iako neki liječnici dovode u pitanje izravnu povezanost menopauze i bolova u globovima, većina teoretizira da je smanjenje estrogena i progesterona u sustavu uzrok bolova u uz globovima u perimenopauzalnih. Menopauzalnih i postmenopauzalnih žena Perimenopauza se javlja neposredno prije početka menopauze, a postmenopauzalno razdoblje događa se nakon menopauze. Tipično, ljudi koriste termi menopauza da se odnose na sva tri ciklusa. Tri razdoblja u menopauzi mogu trajati godinama, stoga je važno da žena zatraži liječničku pomoć kod prvih znakova menopauze i bolova uz globovima. Druga medicinska stanja mogu uzrokovati bol u zglobovima. Neki od ovih stanja su problemi s bubrezima, osteoporoza i oštećenje zglobova. Postoje uzroci smanjene proizvodnje estrogena i progesterona osim menopauze. Općenito, ova stanja uzrokuju prestanak funkcioniranja jajnika i mogu uključivati kemoterapiju, histerektomiju ili bilateralnu oforektomiju ili disfunkciju jajnika. Tretmani za žene koje boluju od menopauze i bolova uz globovima variraju. Neke ljudi traže holističke tretmane, kao što su prehrambene dijete, tijelovježba i terapija spavanja. Druge žene koriste terapije lijekovima, kao što su uzimanje nesteroidnih protupalnih lijekova, NSAID. Postoje prednosti i mane svake vrste liječenja a žene bi se trebale savjetovati s profesionalnim skrbnicima umjesto da se same liječe. Ponekad je bol u zglobovima simptom ozbiljnog zdravstvenog problema, uključujući rak, zatajenje bubrega i bolesti kostiju. Većina praktičara savjetuje ženama koje pate od menopauze i bolova u zglobovima da smanje stres u globovima. Često to uključuje vježbe, kontrolu težine i izbjegavanje zadataka koji uzrokuju ponavljajuće opterećenje zglobova. Često žene menopauze dobivaju na težini tijekom tog vremena. To može biti posljedica kombinacije čimbenika, kao što su promjene hormona i smanjena tjelesna aktivnost. Iako mnoge žene doživljavaju menopauzu i bol u zglobovima, gotovo 40% žena u menopauzi ne smatra da je to značajan problem,